srdečno vas pozdravljam, zahvaljujem na pozivu gradonačelniku prije svega, Andriji Fabrisu, na dan grada Korčula, blagdan Svetoga Todora, zadovoljstvo da sam zajedno sa ministrima i suradnicima danas ovdje u Korčuli, posebno pozdravljam i župana Nikolu Dobroslavića, ravnatelja županijske lučke uprave, gospodina Lekovića, saborskog zastupnika, sve vas ovdje, ljude iz Dubrovačko-neretvanske županije i otoka Korčule. Zaista već su i ministar i kolege rekle koliko su važni ovi projekti za razvoj lučke infrastrukture, za bolje prometno povezivanje, za kvalitetniji i učinkovitiji i turistički potencijal otoka Korčula. Čujem da su brojevi jako dobri, da su na razini praktički prošle turističke sezone, što znači da će biti u razini rekordnih sezona, što je izvrsna vijest. Ova dva projekta koja ćemo danas potpisivati, jedan sada u Korčuli, dakle taj lukobran Puntin Korčula i drugi kasnije izgradnja pomorskog putničkog terminala Vela Luka, imaju svoju dodatnu specifičnu vrijednost, to je da su to projekti sufinancirani europskim sredstvima. I još jednom vidimo koliko nam članstvo u Europskoj uniji pomaže i za razvoj otoka i bolju povezanost hrvatskih otoka sa kopnom. Mi smo na sjednici vlade u Dubrovniku koja je bila u veljači donijeli niz dalekosežnih važnih odluka, zaključaka za razvoj Dubrovačko-neretvanske županije. Godinama u kontaktu i sa županom i sa svim čelnicima lokalne i područne samouprave i saborskim zastupnicima iz ove županije, više nego je jasno da je prometna povezanost pitanja broj jedan. I tu moramo staviti u istu ravan Dubrovačko-neretvansku županiju sa svim ostalim dijelovima Hrvatske, stoga izgradnja Pelješkog mosta, odluke o izvođačima za pristupne ceste. Dakle, taj zamašnjak za razvoj ovoga dijela Hrvatske bit će toliko dugoročno koristan za sve žitelje Dubrovačko-neretvanske županije da će se efekti odluka i svih napora koje sada ulažemo desetljećima ovdje pozitivno osjećati. Stoga da budem vrlo konkretan, čestitam svima koji su pridonijeli na ovim projektima i veselim se daljem razvoju otoka Korčula i posebno grada Korčula danas. Hvala.